Evo, nepuna tri mjeseca nakon Europskog prvenstva, novo okupljanje reprezentacije, s kojim ciljem i kojim planom? Mi se skupljamo kao sve druge reprezentacije, ovo je National Team Big po pravilniku RFA. Mi imamo još mjesec dana do izuzetno bitne akcije kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, da imamo opet jako ozbiljnu protivnika Slovačku, jedno od najjačih što smo mogli dobiti u onoj drugoj priči i sad ćemo ovaj tjedan odraditi mali mini trenažni proces, dva mikrociklusa, koji ćemo jednom nešto raditi dosta na taktici, igre obrane, igre napadu, s obzirom da imamo i problema s nekim igračima i s otkazima, a druga, odigrat ćemo dvije utakmice sa reprezentacijom Srbije i to će nam biti jedan dobar pokazatelj za ono što nas slijedi. Hoćete li stići u ovom kratkom razdoblju raditi nešto još dodatno na igri, osim onoga što već znamo? Moje, dodat ćemo neke sitne detalje. Dodat ćemo isto tako, ja sam već gledao tu slovačku reprezentaciju, način koji su igrali sa Latvijom u kvalifikacijama. Detalje njihove igre obrane, da prepoznamo detalje njihove igre u napadu. Imaju već sad godinu pol dana novog trenera, Carlos Odrenjesa, znači trenera koji je bio trener španjolske reprezentacije, reprezentacije Brazila. Stil igre su promijenili, igraju ona, ajmo reći, nekakvu tu španjolsku školu rukomet, ali žensku, ne onu mušku, znači igraju agresivnu 6-0 zonu sa puno dubokih izlazaka, igraju varijanta da im je strašno brza lopta u napadu, puno igre sa pivotmenima i imaju odličnu vanjsku liniju, gdje se ističe prije svega Lanc, koja je jedan od glavnih strelaca u Mađarskoj ligi, gdje je tu Bujnova, koja im je kapitan reprezentacije i njihov glavni igrač koji je vanjski, dva srednja vanjska koje obe dve igraju vani, jedna igra u Italiji, druga igra u Francuskoj, znači jedna vrlo kvalitetna ekipa, isto tako oba dva gomana su, jedna u Mađarskoj, druga u Poljskoj, to je i Vicina, to je velim ozbiljna reprezentacija i moramo jako, jako oprezno biti svojom. Da, u našoj reprezentaciji ima i nešto novih imena? Da, nadalje smo prije svega Klaru Birkić koja se pokazala i kroz ovaj dio prvenstva i kroz Ligu prvaka. Nešto dodatno na ljevakinje, na desno vanjsko, znači ljevakinje koja nam može odigrati i u fazi napada i u fazi obrane, što je jako, jako bitno, jer danas ako ne igraš u fazi mira, nemaš nijakve šanse. Vratila nam se Dejana Milosavljević, hvala Bogu Bože, nije povređena, još uvijek smo u odsustvu Čamile Mićević koji ne znam kada će moći tamo tu priču ući. I isto tako, na ovom okupljenju nemamo ni Ivane Kapitanović koji je zbog nekog osobnog problema za mogla da bude oslobođena, ja sam se složio. Međutim, nemamo ni Ane Debelić koja je sad na zadnjim utakmicama u Vipersu ponovo malo odjedila rame i to mi vidi šta će biti, to jedna odmica. Puno sreće. Lijepo vas je ponovno vidjeti u najdražem dresu. Hvala puno i meni isto lijepo napokon se vratiti u reprezentaciju. Zdrava. Da, dugo vas nije bilo. Da, pa ja mislim malo više od pola godine. Da. Dobro, ovo je jedno okupljanje u kojem ćete dakle raditi nešto na igri, jedan dio odigrati dvije prijateljske utakmice protiv Srbije, to je zapravo početak priprema za Slovačku. Pa tako je, mislim da ćemo napraviti dobar uvodni dio, da ćemo trenirati, isprobati sve stvari koje trebamo i da se pripremiti za to što nas čeka u četiri mjeseca. Jeste li već uopće nešto razmišljali i gledali nešto od Slovačke ili ne? Ili je to ostavljati izborniku da vas pripremi? Pa naravno da ćemo staviti izborniku. Mi poznajemo naravno igračice koje su u slovačkoj reprezentaciji, ali trenutno ćemo se bazirati na sebe, a izborniku ćemo propustiti da one pravi taj dio. Ima nešto novih imena na popisu? Pa uvijek ima nekih imena, novih, starih, ali mislim da će sve jedno gledati sve od sebe i mislim da će ovdje biti jedno dobro pripremi. Kako je vaša forma? Ne znam, vidjet ćemo, nadam se da je dobro, ali naravno uvijek može bolje, tako da, ajde. Puno sreći. Hvala puno.